Vitežani su kroz Maticu Hrvatsku, udrugu Volim Vitez i župni ured Svetoga Juraja aktualizirali lik i dijelo banjalučkog biskupa fra Joze Garića, rođenog u Vitezu 1870. godine. Kruna svih aktivnosti bila je sinoć kada je u župnoj crkvi predstavljena knjiga fra Joze Garić, banjalučki biskup, autora fra Velimira Valjana. Komunistička ideologija je zatirala javno predstavljanje katoličkih crkvenih velikodostojnika, napose onih koji su djelovali u prvoj polovici 20. stoljeća. Tako je bilo i s fra Jozom Garićem, rođen u Vitezu 1870. preminuo u Gracu 1946. Kao banjalučki biskup u Drugom svjetskom ratu nije se miješao u politiku, a subraću je poticao na činjenje dobrih djela prema svakom čovjeku u potrebi, ali mu nije oprošteno, recimo, među ostalima prijateljovanje s blaženim Alojzijem Stepincem. Nemoj spominjati Jozu Garića jer je on bio sa Alojzijom Stepincom prijatelj, suradnik, bio je sa nadbiskupom Carevskim prijatelj, a oni su crne ovce bile. Jedan je završio, umro u Španjolskoj, drugi je po zatvorima umiro i niko nije... Obitelj velika Garić, ne zna niko za njih. Javno spominjanje fra Joze Garića je dakle bilo sustavno zatirano, a onda su mladi ljudi prije nekoliko godina odlučili približiti javnosti njegov lik i djelo. A kruna svih projektnih aktivnosti koje traju 4-5 godina je upravo promocija knjige koja ostaje kao trajni pečat i spomen na ono što je fra Jozo radio i sigurno ono što će nama Vitežanima biti na ponos. Kao što je rekao fra Velimir Valjan, knjiga je tu da probudi sjećanje i ponos Vitežana jer se uistinu imamo čime i kime ponositi. Ali o njegovom životopisu, radu, mučeništvu, jer on je ipak čovjek koji je proživio teške godine vihora Drugog svjetskog rata, najteže, dakle one od 39. do 45. godine. A to nije se pisalo o njemu i meni je drago da ovoga čovjeka izvučemo iz zaborava, da ga otmemo zaboravu. Nadam se, evo samo početak, da će i drugi o njemu pisati. Udruga Volim Vitez planira i dalje podsjećati na biskupa banjalučkog. Tu u mjesnom groblju u Jardolu su posmrtni ostaci roditelja biskupa Garića, poznato je mjesto. Dosta su oronili i nastojat ćemo da to u budućem periodu napravimo onako kako pristoji. U fra Velimirovoj knjizi su istaknuti najvažniji detalji iz života i djelovanja biskupa Garića, a djelo je ilustrirano fotografijama koje svjedoče o burnom vremenu u kojemu je taj Vitežanin vodio banjalučku biskupiju. Ona, što je jako važno, potiče mlade povjesničare na daljnje istraživanje lika i djela fra Joze Garića.